Ok, dakle, htjeli smo se osvrnuti na situaciju ostavke ravnateljice USKOK-a Vanje Marušić i odnosa sa glavnom državnom odvjetnicom, te reći da je jučerašnji zapravo sastanak glavne državne odvjetnice sa premijerom, nakon što je ravnateljica USKOK-a dala ostavku, pokazatelj da zapravo evidentno nemamo potpunu razdvojenost pravosudne i izvršne vlasti na onaj način koji bi bio primjeren u razvijenom demokratskom sustavu. Okolnosti ostavke Vanje Marušića bih htjela ponoviti nekoliko stvari koje smo u međuvremenu ovih dana saznali. Dakle, podsjetimo se da je prva vijest o ostavci Vanje Marušić bila vijest koja govorila da daje ostavku iz osobnih razloga. Neposredno nakon toga saznajemo da je ostavku dala na zahtjev glavne državne odvjetnice. Neposredno nakon toga saznajemo da je to zbog slučaja prometne nesreće vozača Vanje Marušić, pri čemu je nadoknađena šteta od strane USKOK-a za nesreću koju je on prouzročio. Međutim, ono što saznajemo još nakon toga jest da je vozač taj auto imao 24 sata dnevno, da je navodno, prema napisima u medijima, vozač u trenutku nesreće išao po ravnateljicu USKOK-a, i tada mu se dogodila prometna nesreća, te da za samu prometnu nesreću, s obzirom da nije bio u alkoholiziranom stanju, nije bila u pitanju obijesna prebrza vožnja, da je dobio zapravo minimalne prekršajne kazne. I imamo situaciju da je da, USKOK nadoknadio štetu i da stručne službe u USKOK-u koje se tim dijelom bave, nadam se da se ravnateljica USKOK-a inače time ne bavi, nije tražio regres od vozača. Moramo se zapitati je li primjereno, je li očekivano da iz tog razloga, dakle, prometne nesreće vozača za koje on odgovarao, nije bježao i tako dalje, vozača automobila koji je 24 sata mu povjeren, u trenutku kad je išao obaviti svoj posao, dakle, išao je po tu istu ravnateljicu USKOK-a, je li to razlog za ostavku ravnateljice USKOK-a? Da li je to dovoljan razlog da neko ode sa čela takve institucije? Meni se čini da, bez obzira koji je naš sud bio o tome, da ono što je dužnost glavne državne odvjetnice, ali i bivše, sada već bivše ravnateljice USKOK-a, je da dođu pred Odbor za pravosuđe u Sabor i da objasne sve okolnosti kako je do te ostavke došlo. Također, želimo čuti od bivše ravnateljice USKOK-a koje su sve okolnosti dovele do toga i da li je eventualno bilo i prije pritisaka na to da ona da ostavku. Ne znamo je li ili nije, ali smatramo da javnost, osim ove priče, koja, moram reći, je nama izgleda vrlo tanko, osim te priče želimo čuti da li postoji išta drugo što je dovelo do te ostavke. I smatram da Odbor za pravosuđe je taj koji bi trebao pozvati, dakle, i glavnu državnu odvjetnicu i Vanju Marušić da dođu i da o tome govore o Saboru. Te također bi poručili glavnoj državnoj odvjetnici da mjesto na kojem se razgovara o problemima unutar USKOK-a, unutar DORH-a općenito, je Sabor. Jer je Sabor ta institucija koja nju bira, a ne ured premijera Republike Hrvatske. Dakle, ona odgovara Saboru, a ne odgovara premijeru. I to je nešto što ja mislim da je bitno da podcrtamo kako bi mogli graditi uopće institucije i neovisne institucije u Hrvatskoj. Činjenica da je otišla prije kod premijera, nakon ovog slučaja ostavke ravnateljice, nego što je došla u Sabor, sve govori o tome kako se neovisne institucije, ali i parlament u Hrvatskoj doživljava. Evo, to su, mislim da moramo nastaviti raditi na tome i cijela opozicija da mora zaista inzistirati da se dođe u Sabor da se o tome otvoreno razgovara.
Ima li pitanja?